Cedeviti i Zaboku u poluzavršnici Kupa Krešimira Ćosića koja se igra u Zadru, pridružili su se još Cibona i domaćin Zadar. Drugog dana turnira prvi su na parket izašli Cibona i Škrljevo. Nakon zanimljivih 40 minuta, do pobjede rezultatom 80-72 stigla je Cibona. U srazu gradskih rivala Zadra i A2 ligaša Sonik Punta Mike očekivano su do pobjede 104-61 stigli igrači Aramisa Nagrića. Ova utakmica nam je u principu dobro došla da probijemo led. Zato mislim da nam je i protivnik na neki način odgovarao. Riješili smo to bez problema sa velikom rotacijom. Nikoga nismo niti potrošili, dakle taman onako kako smo željeli, kako smo priželjkivali. Trener Puntamičana Šime Kraljević priznao je da je očekivao veći otpor svojih igrača renomiranijem suparniku. U pripremi utakmice nisam ja rekao sam igračima da ne treba težiti samo dokazivanju. Znači da ne bi to došlo da sam igrač uzme loptu pa igra 1-5 i to. Nego jednostavno da igramo svoju igru, da to shvate kao sve ostale utakmice. Da pokušaju nešto odigrati. Iskreno, kroz cijeli ovaj tjedan u razgovoru sa vama novinarima i sa mojom ekipom govorim. Razlika je u tome što Zadar u jednom danu odradi 5 sati treninga koji mi odradimo u cijelom tjednu. Sad zamislite razliku 5 dana. Petak donosi oba susreta polufinala. S početkom u 17 sati igraće Cedevita i Zabok. Nakon njih u 19.30 sastaće se Zadar i Cibona. Veliko finale na rasporedu sutra i to od 18 sati.